Večeras u Dnevniku donosimo. Udruga Naš Turanj organizirala drugo ljeto na turnir. Drugi dio prvenstva u mini i super mini rukometa u Karlovcu. Okrugli stol kinokluba na temu filmskog sadržaja u ruralnim sredinama. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Problematika javnog prijevoza iz Ozlja prema Karlovcu i dalje je tema koja muči Ozljčane. Stoga nisu propustili otvoriti raspravu na temu javnog prijevoza na aktualnom satu posljednje sjednice gradskog vijeća. Pitanje o željezničkom i autobusnom prijevozu postavila SDP-ova vijećnica Mirjana Marković. Kako građani mogu putovati na relaciji Ozlj-Karlovac-Ozlj ili i obrnuto ovih ljetnih mjeseci? I dalje. Problem je nastao zapravo kad je HŽ putnički prijevoz ukinuo onu jednu liniju jutro u 6 sati. Svi znate da je zapravo problem nastao tada i on se vuče evo sada već godinu i pol. Uglavnom i prošlo ljeto smo postigli to da smo tražili suglasnost na izmjene i dopune voznog reda HŽ putničkog prijevoza i da smo postigli kad se već ukida, što ne možemo spriječiti, vlak u 7, kad djeca prestanu sa nastavom, mi smo postigli da onaj vlak 10 do 5, mislim da čak sad išao ranije 20 do 5, da umjesto njega nam uvedu vlak u 6 koji je zapravo potrebni, ja ni ne znam koliko se ljudi vozi s onim vlakom 20 do 5. To smo uspjeli i ove godine. Dakle, i sada, ne znam kad škola završi, od 23.6. do, ne znam, 2. rujna kad počinje škola, ponovno imamo, kad se ukine vlak u 7, imamo vlak u 6. Na taj način će se riješiti problem, moći će i na praksu djeca, moći će ljudi na posao u Karlovac, moći će u Zagreb, Jastrebarsko. Dakle, riješili smo problem ljeta. Do 8. srpnja privremeno će biti zatvorena za promet ulica Josipa Kraša uz trg Bana Jelačića. Razlog su radovi priključka objekta zgrade Oružane. Zabranjuje se i kretanje pješaka i biciklista u zgradu u krugu 30 metara. Nije dopušten promet u zoni zatvaranja, te se vozila preusmjeravaju alternativnim pravcima. Udruga Naš Turanj organizirala je drugo ljeto na turnju. Bila je to prilika da se mještani, ali prije svega djeca, dobro zabave u sportska natjecanja, igre i zabavnu glazbu. U 15 sati započelo je otvorenje ljeta na turnju s dječjim sportskim igrama gdje se odazvalo mnogo djece i mladih. Od 16 sati je krenulo predstavljanje ronilačkog kluba Žabac Karlovac, odred izviđača Vladimir Nazor i HGSS Stanica Karlovac. Veseli nas što smo ponovo napravili naše ljeto na turnju, znači to je drugo ljeto na turnju, prošle godine smo ga isto imali u malo manjem obliku, ove godine smo malo to povećali na veći nivo, ajmo reći. Imamo, evo sad će početi, evo već su se djeca počela skupljati, bit će igre za djecu, poligoni neki mali, streljaštvo i tako. Nakon toga će nam HGSS, Ronilački klub Žabac, izvjeđači Vladimir Nazor predstaviti kako i što rade, da djeci malo pobliže to prikažu. Nakon toga imamo povlačenje užadi odraslih muškaraca između ekipa Sturnja, kojih ima malo više, imamo ekipu Slogorišta, Mostanja, Cerovca i još nekih, vidit ćemo ko će doći. Nakon toga imamo našu tradicionalnu žensku nogometnu utakmicu koja je u biti malo više smijeh nego nogomet, ali dobro, uvijek uspijemo nešto napraviti. Evo, puno se zahvaljujemo svima, najviše našim sponzorima koji su nam evo omogućili ovo sve, da ih sad sve ne nabrajam. Potrudili smo se stvarno da ovo napravimo najviše kao kraj školske godine i da započne jedno ljeto lijepo za druženje svih nas na turnju, a najviše naše djeca da se druže i da se zabave koliko god mogu i da se napokon odahnu i od škole i od svih obaveza koje imaju. Nakon sportskih aktivnosti uslijedio je glazbeni program. Drago mi je da ovako nešto možemo ovdje na turnju raditi. Uvijek se trudimo da ova gradska četvrt živne, trudimo se u ljeti da imamo ovo, po zimi advent i da se uvijek okupimo i da se uvijek možemo tako družiti i upoznati naravno. Sve više i više da se upoznaju i djeca, bez obzira u koji razred išla, da li manji, da li veći, a naravno i mi odrasli i stariji i mlađi, naravno da se svi zajedno podružimo. Ova manifestacija je pokazala da se dobrom voljom može napraviti zabavan događaj za sve uzraste.
Tri akcije darivanja krvi bit će do kraja mjeseca u prostorijama Gradskog društva Crvenog križa Karlovac u Smičiklasovoj 25. Raspored darivanja krvi za mjesec lipanj je utorak od 9 do 15 sati, četvrtak od 12 do 18, petak od 9 do 15 sati. Jučer oko 23 sata i 45 minuta u Jarčem polju na državnoj cesti dogodila se prometna nesreća. Motociklom karlovačkih registracija upravljao je 22-godišnjak koji na glavi nije nosio zaštitnu kacigu te je zbog neprilagođene brzine izgubio nadzor nad upravljačem i pao na kolnik. Također je utvrđeno da upravlja motociklom A kategorije, iako ista nije upisana u njegovoj vozačkoj dozvoli. Vozač motocikla se teško ozlijedio, te će mu biti uručen obavezni prekršajni nalog, a nadležnom državnom odvjetništvu bit će proslijeđeno izvješće. Kinoklub Karlovac u sklopu projekta Filmek, filmski ekokamp koji će se u kolovozu održati u Plaškom, organizirao je i javnu raspravu. Tema je bila važnost filmske umjetnosti i metode razvoja publike. O čemu mi to zapravo pričamo? Naziv je javne rasprave u kojoj su se uključili filmski stručnjaci, prije svega organizatori filmskih festivala i radionica. Panelisti su nam Marinko Marinkić iz studija kreativnih ideja Gunja, predsjednik, a ispred Kinokluba Karlovac, zatim Sanja Zanki-Pejić koja je voditeljica revijskih i obrazovnih programa Hrvatskog filmskog saveza, te Toni Šarić koji je pokretač i osnivač festivala dokumentarnog rock filma, ujedno i predsjednik udruge ljubitelja filma Rare. Cilj javne tribine bio je iznijeti iskustva što i kako se radi u manjim sredinama po pitanju filmske umjetnosti. Svi su nekako koncentrirani na velike gradove, ali da malo čujemo što je i u manjim sredinama ponuđeno od kulturnih sadržaja za djecu i mlade prvenstveno, te koje bismo još možda neke ideje mogli napraviti ili realizirati, a za koje još evo, nismo imali prilike. Svoje iskustvo podijelio je Marinko Marinkić, koji ima bogato iskustvo organiziranja kulturnih sadržaja u malim ruralnim sredinama. Zapravo dosta radim radionica i mi u Gunji svake godine radimo kao ljetnu filmsku školu gdje dođu i djeca iz cijele Hrvatske i djeca koja su iz Gunje. Tako da mi da u principu tu ono sam primijetio da je koliko je bitno toj djeci koja su iz nekih ruralnih sredina da se nešto događa i da zapravo su u nekoj interakciji sa ostalom djecom. Filmske radionice i festivali nisu samo bitni zbog toga što popunjavaju prazan kulturni raspored u malim sredinama, već zato što je važno da se djeca od najranije dobi obrazuju po pitanju filmske umjetnosti. Pa bitno je da djeca uče u filmu zato što zapravo film objedinjuje sve umjetnosti i jako je zanimljiv medij jer može inkorporirati sve teme o koje mlade recimo zanimaju, brinu. Podsjetimo, Kinoklub Karlovac već godinama odlazi u manje sredine na području županije, provode radionice, a donose i sjajne filmske naslove kako djeci, tako i odraslima. Za projekte udruga civilnog društva ove godine grad Karlovac će izdvojiti 350.000 kuna. Riječ je o 60 projekata od ukupno prijavljenih 74 i to u 6 programskih kategorija. U posljednja 24 sata u Karlovačkoj županiji imamo 13 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Na bolničkom liječenju na COVID odjelu Karlovačke opće bolnice nalaze se 4 osobe, a na COVID odjelu Ogulinske bolnice 3 osobe. U posljednja 24 sata novoprimljeno je 6 osoba oboljelih od COVID-a. Ovih dana korisnici usluga Karlovačke čistoće i to njih više od 22.000 fizičkih i pravnih osoba na kućne adrese će dobiti izjavu o načinu korištenja javne usluge čiji je sastavni dio cjenik javne usluge sakupljanja komunalnog otpada na području grada Karlovca. Uz izjavu korisnici će dobiti upute o popunjavanju. U izložbenom salonu Ljudevita Šestića Karlovačke gradske knjižnice Ivana Gorana Kovačića otvorena je izložba grafika i keramike likovne autorice Lidije Maček-Stanić pod nazivom Posljednje karlovačke starice. Kroz izložene radove autorice koja je rođena na Dubovcu prikazana je nostalgija za prijašnjim vremenima grada Karlovca čiji dijelovi polako nestaju. Htjela sam još pred 2 godine napraviti tu izložbu,
ali evo da zapravo sve kuće koje su u raspadnom stanju, što bi se reklo, u koje više niko ne živi, htjela sam ih ovjekovječiti, jer su se zapravo pred mojim očima rušile. I mislim, kako je vrijeme prolazilo, onda sam zapravo u zadnji čas, već su mi puno njih i nestale, tako da mi je zapravo to bilo žao. Ja sam onda uhvatila ovo što je još ostalo. Sudjelovanjem na 5 svjetskih trijenala male keramike, autorica je dobitnica brojnih priznanja i nagrada. Između ostalog, dobitnica je srebrne plakete na Ambijenti Zagreb. Do sad je realizirala 22 samostalne izložbe u tehnikama keramike, ulja i pastela. Pa evo, ja uglavnom radim keramiku i to mi je bilo, što ja znam, uvijek sam se više tome posjećivala, mada sam i crtala, ali ovo mi nije bilo sada da pokažem nekakvu crtačku sposobnost ili ne znam kaj, nego jedino da to ovjekovječim, jer znam da će to nestati, tako da evo, to mi je bilo uglavnom to. A ova keramika koja je tu, to sam baš rekla, ove zdjele i to je isto sve razbito, to je bilo razbito u potresu. Ja sam to sve slijepila, zato pa me i to asociralo na taj nestanak. Jednostavno ništa nije trajno. Prema riječima ove umjetnice, keramika je dosta zahtjevna tehnika. Moraš dobro znati tehnologiju, ali puno njih počneju i same ljubavi da nešto stvore, pa to ide, pa pukne, pa ponovo neki uspiju sve u tome, neki odustanu i tako. Mislim, treba imati neko osnovno znanje ipak o keramici. Da. Lidija Maček-Stanić jedna je od osnivačica zaštitne radionice suvenira keramike Ilovac u kojoj je usavršila kreativni rad na sitnoj plastici. Svoje je radove donirala na mnogim humanitarnim akcijama. Izložba Posljednje karlovačke starice može se razgledati do 4. srpnja. Otvoreno je još jedno izdanje Dugureškog Green Festa u organizaciji turističke zajednice područja 4 rijeke. Sve je započelo dječjim danima u amfiteatru. Trčale su se i dvije utrke, Green Run i Green Trail. Sinoć je publiku zabavljao psihomodo pop, a večeras tu ulogu ima zabranjeno pušenje. Tijekom vikenda posjetitelji su mogli uživati u Beer Giru, Craft Corneru, gdje su mogli isprobati 15 vrsti craft pive. Bogat program nastavlja se tijekom cijelog tjedna. Ove nedjelje na rasporedu je bio drugi dio prvenstva u mini i super mini rukometu za djevojčice i dječake u organizaciji rukometnog kluba Škola rukometa Karlovac. Karlovac je ovog vikenda bio odredište brojnih malih rukometaša, budućih profesionalaca koji su stigli iz svih krajeva Hrvatske. Nastupila su 4 godišta, djevojčice rođene 2011. i 2013., a dječaci rođeni 2012. i 2014. Prvenstvo je prilika da odmjere snage s nekoliko rukometnih ekipa, upoznaju drugu djecu i osjete natjecateljski duh. Većina mladih rukometaša prvi put su došli u Karlovac. Ne su nikad ni bili možda u Karlovcu, samo možda u prolazu. Sada su došli ovdje i oni će se najvjerojatnije cijeli život sjećati grada Karlovca. To je, većini je to prvi prvenstvo tako koje imaju. Veliko, ovo je najveće prvenstvo u Hrvatskoj i u regiji. Imamo i goste iz Slovenije koji su došli ovdje. A s druge strane, mislim da je to veliki poticaj za njih same da se bave dalje rukometom, sportom, da uživaju, da je socijalizacija, grupa. Dakle, mislim da je to sve jedan dobrobit za mladi svijet koji treba, dakle, danas, sutra ostati u rukometu i biti seniorske ekipe, nakon što mi svi želimo. Đanković je zadovoljan organizacijom turnira, kako s prvim, tako i drugim dijelom prvenstva. Osobno sam zadovoljan sa prošlim i sa ovim vikendom. Mi smo približno tu negdje oko 200 ekipa, nešto koji manje imalo, i to je, dakle, vratili smo se na stare dane. 2 godine nismo imali zbog pandemije poznati razloga turnir, sad smo to obnovili i mislim da ćemo imati, dakle, uspješno ovaj dio održan kao i onaj prošli vikend. Po obećanju Hrvatskog rukometnog saveza možda je moguće da već od sljedeće godine ponovo se vratimo na otvoreno prvenstvo Hrvatske
u mini rukometu i to će biti onda velika čast za nas, za organizatore, rukometni klub Škola rukometa Karlovaca, grad i županiju. Najveće rukometno prvenstvo za djecu u regiji iscrtava put Karlovcu da postane broj jedan rukometno središte u Hrvatskoj, ali i mjesto gdje će se stvarati nove rukometne nade. Mi smo imali veliki problem, sad ja moram reći, mi više od godinu i pol dana nismo mogli trenirati. Izgubili smo nešto malo kontinuitet rada, ali se nadamo da će sada ovaj dio doći poticaj, da ćemo dakle upisati nove članove, novu djecu i kod djevojčica i kod dječaka i da će to biti veliki zamašnjak i za nas, dakle i za grad i za sport, rukomet općenito. Nakon prvenstva mali karlovački rukometaši trenirat će u Karlovcu do 8.7. kada odlaze u kamp u Selcu, gdje će biti oko 180 djece, a nakon kampa imaju pauzu do 15. kolovoza. Klub za praktično streljaštvo Bastion organizirao je 11. Shotgun Steel Challenge Bastion na strelištu lovačkog društva Brusnik u Draganiću. Riječ je o turniru kojemu je cilj promovirati Shotgun Pump Action Match, pa samim time nije službeni meč IPCC-a. No to nije obeshrabrilo ljubitelje vatrenog oružja iz Karlovačke županije, ali i ostatka zemlje da dođu i uživaju u ovom sportskom spektaklu. Što je obilježilo tjedan iza nas, donosimo u još jednom pregledu tjedna. Velika proslava Antunova, odnosno blagdana Svetog Antuna, zaštitnika Karlovačke zvijezde, obilježila je početak tjedna. Franjevci su pripremili veliko slavlje, svete mise, ali i procesije ulicama zvijezde sa zavjetnim kipom Svetog Antuna Padovanskog. U suradnji s turističkom zajednicom grada Karlovca organiziran je i peti sajam Svetog Antuna u Karlovačkoj zvijezdi, na kojem su se mogli kupiti proizvodi lokalnih OPG-a i udruga. Ovog tjedna proslavljen je još jedan kršćanski blagdan, Tijelovo, katolički blagdan čiji je puni naziv Svetkovina presvetog tijela i krvi Kristove, a slavi se 9. četvrtka nakon Uskrsa. Katolička crkva slavi ustanovljenje Euharistije na Veliki četvrtak, te ističe da je Isus pravi Bog i čovjek. Tim povodom održavaju se i tradicionalne tijelovske procesije, a jednu takvu predvodio je monsinjor Ivan Šaško, pomoćni biskup zagrebački u Karlovcu. Presveti oltarski sakrament u povorci je pratilo više stotina na vjernika, od crkve Presvetog srca Isusova pa do nacionalnog svetišta Svetog Josipa. U gradskoj vijećnici grada Ozlja održana je 7. sjednica gradskog vijeća grada Ozlja. Najzanimljivije je bilo na aktualnom satu i to na relaciji Bošnjak-Lipšinić. Strasti se nisu smirile niti godinu dana od izbora. Prvo pitanje donedavna gradonačelnica Gordana Lipšinić postavila je gradonačelnici Lidiji Bošnjak, ali i predsjedniku gradskog vijeća Stjepanu Basaru o otkupu privatnih parcela u poslovnoj zoni od strane grada Ozlja. Ako se sjećate, najavili smo bili da će ići javni poziv za iskaz interesa, to smo uradili, javile su se dvije osobe. Mislim da ako zbrojimo ta dva iskaza interesa, da je to milijun kuna, a vi sada mene recite šta bi mi iz proračuna izbacili, koji dio, zanima me, s obzirom da je proračun napravljen sve po PS-u, koliko smo mogli, više ne možemo napuhavati proračun, koji dio bi samo za te dva parcele trenutačno, prije nego izgradimo cestu u poslovnoj zoni, ja išla izbaciti. Evo, to je moje protupitanje, zato nije, samo zato. Mislim da je, i ono što je gospodin Vuljanić meni postavio pitanje, mislim da ono što imamo u proračunu, to je izgradnja ceste u zoni, 3 milijuna u ovoj, milijun u idućoj, da je to prvenstveno sada prioritet, a ne znam kome bi još svašta izbacivala da bi samo te dve parcele kupila. Samo to. Nakon što se napravi cesta, morat će se izbaciti puno toga više da bi se otkupila poslovna zona. Šta vi predlažete da ne radimo cestu sada onda? Jel? Pa možda je onda trebalo prije razmišljati o tome. To se zove okretanje pile. Da, ajmo da. Općina Lasinja proslavila je svoj dan svetom misom, polaganjem vijenaca i svečanom sjednicom općinskog vijeća. Svečane sjednice prilika su da se općina pohvali rezultatima koje je postigla u posljednjih godinu dana, kao i s projektima koje su proveli. Načelnik Mario Perčić izdvojio je samo neke. Velik naglasak nam je na komunalnoj infrastrukturi u smislu prometne povezanosti, modernizacije nerazvrstanih cesta i izgradnja nogostupa u županijske ceste.
to je ovaj dio komunalnih koji mogu izdvojiti. U planu je isto tako vodovodna infrastruktura, proširenje vodovodne mreže u naselju Desni Štefanki i taj dio, da, projekt koji je sada nama kapitalni i koji je nama najvažniji je trenutno kamp sa cikloturističkim i sportskim sadržajima kojima planiramo prijaviti u 9. mjesecu na natječaj na nacionalni plan oporavka i otpornosti. U sklopu realizacije projekta aglomeracije završio je postupak javne nabave izvođača radova na izgradnji linijskih građevina naselja Mala Švarća i Gornje Mekušje te gradske četvrti Zvijezda. Potpisani su i ugovori s izvođačem radova. Radi se o tvrtki GIP Pionir. Radovi započinju uskoro, a cijeli projekt bi trebao završiti do kraja 2023. Ugovor je vrijedan 137,6 milijuna kuna, od čega EU financira 88,1 milijun. Karlovački Vladimir Nazor, neka dom, sada centar za pružanje usluga u zajednici, proslavio je 57. rođendan. Veselo zahvaljujući djeci i zaposlenicima, ali i njihovim gostima. U centru je sada 18 djece u stalnom smještaju, 60 u poludnevnim boravcima, a o njima brine 28 zaposlenih. Nastupile su neke promjene, djece kao što znate manje nas smještaju, iako nažalost svjedočimo da svaki danom imamo sve više i više zahtjeva, mijenjaju se usluge koje nudimo, ali poanta uvijek ostaje ista. Dakle, brinemo o djeci bez odgovarajuće roditeljske skrbi, osnažujemo tu djecu, ali pružamo i usluge pomaganja i savjetovanja obiteljima, kao i otvaramo van institucionalne usluge. Dan otvorenih vrata Policijske uprave Karlovačke održan je u Ogulinu s ciljem privlačenja što većeg broja zainteresiranih kandidata za upis u program srednjoškolskog obrazovanja za zanimanje policajka-policajac. Jedna je to od aktivnosti koju su pokrenuli Policijska akademija i Policijska škola Josip Jović. Načelnik Policijske akademije Josip Čelić istaknuo je kako je interes zadovoljavajuć te da su već proveli testiranje 100 kandidata od kojih je ukupno prošlo 25. Povodom dana Hrvatske gorske službe spašavanja, blagdana nebeskog zaštitnika planinara i gorskih službi spašavanja Svetog Bernarda, Dubravku Butali, članu gorske službe spašavanja, uručena je medalja gradonačelnika grada Karlovca. U početku smo djelovali više kao iz Alan Forda, grupa TNT, sastajali smo se po nekim kafićima, tu po putniku, svagdje u planinarskom društvu, većinu opreme smo i skladišta koristili u privatnim kućama kod kolege na Borlinu i tako, no međutim znali smo kud želimo ići i sve smo to prešli, zahvaljujući potpori grada i županije, mislim da smo prepoznati i zahvaljujem se i na potpori koju nam pruža grad i županija, tako da smo izrasli u jednu respektabilnu službu. Dio te službe je svjetski poznat. Znači, mi smo dio te službe, a služba je svjetski poznata. U gradske vrtiće u idućoj će pedagoškoj godini biti upisano 300 djece, kao i prijašnjih godina. Poručuju to iz grada roditeljima koji je zabrinuo novi način prijava u vrtiće i privremene liste, po kojima ispada da mjesta za velik broj djece nema. Neće biti tako jer grad će pronaći dodatna mjesta za sve mališane kojima su oba roditelja zaposlena. Ovog tjedna obilježili smo Dan dobrovoljnih darivatelja krvi, a upravo na njihov dan šetnica u Skoranu dobila je naziv Šetnica dobrovoljnih darivatelja krvi. Na otkrivanju su se okupili brojni darivatelji koji od sada još ponosnije mogu šetati ovom šetnicom koja je postala dio nezaobilazne rute brojnim šetačima. Odluku o imenovanju šetnice jednoglasno je donijelo Gradsko vijeće grada Karlovca. Mali Slunjani koji se žele glazbeno obrazovati više neće morati putovati za Karlovac. 40 djece će imati priliku školovati se u 5 glazbenih programa. To su programi gitare, violine, klavira, udaraljki i harmonike. U školi će predavati 5 profesora, od toga njih 3 iz glazbene škole Karlovac. Uz redovnu glazbenu školu otvara se i mala glazbena škola. Tako će se djeca od najranije dobi dobro upoznati s osnovama glazbe. Za nju je otvoreno 20 mjesta. 243. izdanje najstarije karlovačke manifestacije Imanjskog krijesa idućeg četvrtka bit će drugačije nego dosadašnja. Prvi put osim velikih u povlačenju Užeta okušat će se i najmlađi stanovnici Gaze i Banije. Kud rečica uprizorit će imanjske običaje. Nastupit će i karlovački Black and White na Baniji i terečički Sokoli na Gazi.
Pretežno sunčano u većini krajeva i vruće. Na krajnjem sjeveru navečer mala i umjerena na oblaka, a u noći postoji vjerojatno za lokalne pljuskove i grmljavinu. Najniža jutarnja temperatura od 11 do 16, na Jadranu od 19 do 23, najviša dnevna od 29 do 34 stupnja Celzijevih. Pojačan promet očekuje se sutra u jutarnjim satima, povremeno tijekom cijelog dana na većini graničnih prijelaza, Zagrebačkoj i Riječkoj obilaznici, na autocestama A1, Zagreb-Split-Ploče, osobito na dionici Zagreb-Karlovac-Bosiljevo, A2 Zagreb-Macelji, A3 Bregana-Lipovac, A4 Goričan-Zagreb, A6 Rijeka-Zagreb, Ličkoj i Jadranskoj magistrali, na Krku i Krčkom mostu. Povremeni zastoji i vožnja u koloni mogući su na pojedinim dionicama autocesta u blizini odmorišta te kod ulaza ili izlaza s autocesta. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.